Pa gledajte, riječ je o provokaciji koju orkestrira Domovinski pokret, dakle to je zadnja šansa da privuku pozornost da uopće postoje. Dakle, bave se dvije teme, jedna je gdje su ubacili svoje članove u nepostojeći stožer za zaštitu hrvatskog sela, dakle to je tijelo koje nije registrirano, koje ne postoji, koje su jučer došli na sastanak ministrici Vučković, pa su onda nakon 2,5 minute izašli van i sve to kao nezadovoljni što pristaje na njihove uvjete, unutra su infiltrirani naravno i ljudi koji su politički angažirani u Domovinskom pokretu i u Mostu, to se sve zna, dakle ja vjerujem da i mediji i javnost to znaju, to nije nekakva izvorna zaštita hrvatskog seljaka, nego pokušaj manjih političkih stranaka na istoku Hrvatske da profitiraju od bolesti za koje nema cjepiva, nema lijeka koja postoji u Grčkoj, Bugarskoj, Rumunjskoj, Srbiji, Bosni i Hercegovini, postoji kod nas i pritom ignoriraju da je Ministarstvo poljoprivrede već do sada isplatilo više od 6 milijuna eura za 1130 korisnika, dakle naših OPG-ova koji su nažalost bili dotaknuti sa afričkom svinjskom kugom. I naravno da ćemo mi od sutra ujutro u 10 sati imati sastanak sa ozbiljnim sugovornicima, to su Hrvatska poljoprivredna komora i svinjogojci. Ovdje su mahom oni koji nemaju veze sa svinjogojstvom, možda imaju par svinja, ali imaju jako puno političkove municije da se kamufliraju iza tog stožera koji vidite ne postoji. Dakle, to je jedan način, drugi je ovaj, gdje se radi na okupljanju dvije skupine, dio je bivših naravno pripadnika HOS-a, drugo je mobiliziranje navijačkih skupina i onda traženje nekog incidenta. Za razliku od njih, vlada, Vijeće za domovinski pijetet, ljudi pod predsjednik vlade, uvijek ide u Vukovar dostojanstveno sa poštovanjem prema žrtvi, prema hrvatskim braniteljima, prema gradu heroju. U konačnici mi smo ti koji smo predložili Hrvatskom saboru da upravo 18. studenoga proglasi danom sjećanja na žrtvu Vukovara, na žrtvu Škabrnje. I to su ta dva pristupa, uvijek ta varijanta dvije Hrvatske, jednako ako će neki incident ili se kamuflira u nekakvom velikom zaštitnika sela, u biti hoće problemi svjetla pozornice i ozbiljan rad vlade, bilo kad je riječ o identitetskim temeljnim pitanjima zaštite dostojanstva Domovinskog rata i poštovanja prema žrtvi hrvatskim braniteljima, ili pak kad je riječ o stvarnoj pomoći hrvatskim poljoprivrednicima i svinjogojcima. To su te ogromne razlike koje postoje na političkoj sceni. Koliko god neko nastojao negirati tezu u političkom smislu od dva, ajde recimo to tako, pristupa Hrvatskoj, jedan je onaj koji traži rješenje i pomaže i drugi koji stalno traži probleme i incident. To su dva narativa koje imate u eteru.